Dosta mi je polovnjaka. Hoću konačno muški da me se balkanski što no riječ. I to sada, odmah, nunc ad nunquam. Dosta mi je polovnjaka. Tko će me konačno muški, drhćem, uzbuđena, zakoraknuti u povijest. Quid multa, muškarčinu čekam do krajči. Dosta mi je polovnjaka, numerus negidius, prekini konačno agoniju. Dosadni niz historijskih zelembača. Vaex populi, čekaj s asfaltom, iskorijeni najprije. Dosta mi je polovnjaka, od avara do danas, iskrči sve konačno. O sancta simplicitas, muški me dohvati, ne dvoumi, iščupaj, ob majorem cautelam. Dosta mi je polovnjaka, po 5. put, po ko zna koji put. Konačno svrši, o fictus possessor. U spomen mojim imenom cestu nazovi. Nuper